danas u Rovanjskoj. Je li ovo vaš prvi put u Rovanjskoj? Prvi put u Rovanjskoj, ne naravno u okolici Zadra i Zadru, imam familiju tu, tako da uvijek rado dođem, ali u Rovanjskoj prvi put i prvi put pjevam ovdje. Dakle, ljeto je vrijeme ljetnih gaža, naravno. Da. Volite li vi ove gaže na otvorenom? Pa zapravo nekako najviše i najviše se zapravo ljetu radujem upravo radi koncerata, jer zbilja volim pjevati najviše na svijetu i meni zapravo svako ljeto, ako ono, kad se dogodi da par dana nemaš nastup i sve nekako postane dosadno. Tako da ja se radujem tom adrenalinu i zapravo ovoj nervozi koju sad osjećam prije nego što ću se popest na binu, uvijek je to tako da ste me ulovili onako nekako najnervoznijeg. Bilo bi dobro možda da odradimo i par pitanja poslije koncerta, čisto da vidite koliko je onda sve mirnije. Koliko često sad ljeti imate koncert? Pa zapravo dosta, minimalno dva puta tjedno, ali nekako uspijemo i loviti se da se i odmorimo. Evo, baš sam htjela pitati kako onda u tim trenucima Damir Kedžo provodi svoje vrijeme? Iskreno, budući da nisam neki prevelike, mislim, volim ja vrućine, ali ne volim ove nove vrućine, onda nekako odem u teretanu, odradim trčanje, mi je nekako najdraže, i naravno ležanje na plaži cijeli dan, čitanje nekakve knjige, ali u hladu. Sad se malo dotaknemo zapravo i vašeg albuma, ajmo, je li on gotov u pripremi, bili ste ga nešto najavljivali, imali ste onaj veliki koncert svoj u povodom vašeg rođendana, ste spomenuli da će biti, kakva je tu situacija? Situacija je tada je album u fazi tiskanja, znači svakom albumu treba nekakvih mjesec dana da on prođe tu cijelu proceduru i da bude ona frižak, ali ja se nisam dao samo u čekanje toga, upravo sam u studiju sa Borisom Đurđevićem, tako da radimo jedan album meni jako dragi pjesama kavera, koji bi trebao izaći van, vidjet ćemo prvenstveno u digitalnom izdanju, onda sigurno i fizičkom. Dobro, kad izlazi jedan, kad drugi? Pa i jedan i drugi bi trebali izaći van tamo negdje, znači ovaj prvi koji smo rekli, tamo negdje početkom 9. mjeseca, a ovaj, znači mi ćemo ga zgotoviti do kraja 8. mjeseca, pa neka Croatia Records odluči kad ga oni žele zapravo pustiti van. Na njima je. Promocija kasnije, pretpostavljam da da? Apsolutno da, bio sam pred 2 godine, sam radio koncert u kazalištu u Zadru, volio bi to možda opet ponoviti jer je publika bila jako onako, bila je jedna to posebna atmosfera, ja nekako najviše volim te, pogotovo zimi, te koncerte ipak u zatvorenom jer nam je malo više zima, ako nisu već ovi ljetni, tako da bi bilo lijepo napraviti jednu koncertnu promociju svakako tog albuma. Evo, hvala vam najljepša i vidimo se nekom drugom priliku. Apsolutno, hvala lijepo što ste pričali sa mnom. Evo, večeras smo se okupili ovdje u našoj lijepoj Rovanjskoj zbog ribarske večeri i tom prigodom smo ugostili našeg poznatog hrvatskog izvođača Damira Kedžu, koji je miljenik i mlađe i starije populacije. No, osim lijepe pjesme i lijepe glazbene večeri, ovdje još večeras u nečemu možemo uživati, a to je gastro ponuda. Tako je, naši dečki iz općine Jesenice i naši volonteri ovdje večeras pripremaju riblje specijalitete. U ponudi imamo girice i dagnje. I to je zapravo slobodno ljudima za konzumirati. Naravno, besplatno je i u razgovoru sa stranim turistima vidim da i oni, bez obzira što ne poznaju naš jezik, dođu, opustu se ovdje uz našu glazbu, uživaju našim specijalitetima i zadovoljni su. I vjerujem da ćemo se još sresti u Rovanjskoj ovo ljeto. Pripremili ste bogat program. Naravno, imamo bogat program i ovom prigodom bih pozvala sve koji će možda sljedeći vikend biti u Maslenici. Imamo nastup Ivane Kovač i također imamo večer domaće spize, tako da svi koji se dođu će se dobro zabaviti i uživati u super specijalitetima.